kad objavljuješ da ćeš biti predan ljudima. Spasitelju naš, ti se za nas predaješ. Po svema se predaješ Ocu svome koji je na nebesima. Dragovoljno se predaješ u ruke ljudi, nas grešnika, stoga tebi smjerno vapimo, Gospodine, smiluj se. Kriste, pogledaj svojim božanskim očima, dodirni svojom milosrdnom rukom strah koji nas koči i sputava pred tobom. Ne da nam da se predamo tebi. Svjetlom svojega uskrsnuća izliječi mračan dio našega bića i pretvori ga u blaženi strah Božji. Kriste, smiluj se. Ljubljeni Sine Očev, otvorenih očiju gledaš na svoju muku i križ. Ukloni zastor grijeha koji zaklanja naše oči i našu pamet i objavi nam o tajstvo spasenja, tvoje predanje za nas. Gospodine, smiluj se.